Permakultura, tajanstveni pojam koji danas ima onoliko definicija koliko je onih koji je primjenjuju. Sa sigurnošću znamo što nije. Nije vrtlovska metoda i nije neka nova New Age filozofija. Izraz permakultura izvorno je, ali samo izvorno znači permanentna agrikultura. Ona nema ideološku niti dogmatsku pozadinu i često povezuje potpuno suprotna mišljenja. Permakulturna rješenja šire vidike i potiču kreativnost. Pružaju mogućnost da na svijet, živa bića i njihovo djelovanje gledamo kao na jednu cjelinu. Podsjećaju na ovisnost o resursima, te traži način kako kroz djelovanje živih bića na planetu naći onaj održivi put. Mada je permakultura osmišljena na zapadu, najbolja rješenja ima u zemljama trećeg svijeta, u degradiranim urbanim područjima ili čak u pustinjama. Permakultura je holistički pristup s puno mogućnosti primjene u svim aspektima života. A baš takve volimo ovdje, na rubu znanosti. Dobar večer. Dražen Šimleša je koordinator ZMAG-a, to je zelena mreža aktivističkih grupa i također jedan od suosnivača recikliranog imanja. Matko Šišak je voditelj projekta Reciklirano imanje, što to jest, imat ćemo prilike saznati u narednih 60 minuta. Važno je reći da samo vrlo hrabri snimao emisiju o permakulturi usred zime, što onemogućava da se u prilozima vide sve boje prirode, ali bit će nam uglavnom dovoljna i siva. Permakultura, čuli smo ponešto što nije, dok smišljalo studija bar nekoliko ljudi. Nas je to pitalo. U svom slučaju nisam primitio razumijevanje u očima nijednog od njih. Što jest permakultura, kad je nastala i gdje? Permakultura je još uvijek prilično nepoznata stvar u Hrvatskoj, upravo zato što se i spoznaja o njoj najviše širi samom praksom. Znači, da bi ljudi saznali nešto puno više o permakulturi, trebali bi imati nekakve projekte permakulturne ili imanja permakulturna, bez obzira mogu biti projekti u gradovima gdje se onda zaista može vidjeti šta to je. U Hrvatskoj sa tim priča tek na početku, no u biti zapravo se radi o sustavu gdje mi dizajniramo ljudski životni prostor tako što učimo od prirode, odnosno od ekosustava koji postoje u prirodi. Može li se nekako locirati mjesto gdje je permakultura nastala ili ona od uvijek i svugdje postojala? Permakultura je službeno, ajmo tako reći, nastala u Australiji i tom dijelu svijeta. Početkom 70. godina Bill Mollison i David Holmgren su započeli, dakle, kreiranje tog zaokruženog sustava, premda će mnogi reći da mnogi od ideja koje su oni sakupili i zaokružili unutar permakulture su ljudi godinama prakticirali. Oni su jednostavno spojili brojna znanja iz graditeljstva, biologije, botanike, energetike, arhitekture. Spojili su jedan sustav i dali mu ime permakultura. Što konkretno su oni zapravo radili? Možda su ta dvojica dobar primjer da se malo oslika što permakultura zapravo jest, kako izgleda njihov proizvod njihovog rada? Pa njihova prvotna ideja je bila, dakle, da se stvore održivi prostori za ljude tako što zapravo se preslikavaju određena ravnoteža i balans koji postoje u našim ekosustavima. Dakle, sama riječ permakultura, kao što smo čuli u najavi, dolazi od dvije riječi, permanentna agrikultura, dakle stvaranje... Jesu li to nekakva imanja? Njihova prvotna namjera je bila, dakle, stvoriti imanja koja bi proizvodila hranu, ne na način da ta proizvodnja ne ugrožava niti prirodu, niti okoliša, onda na kraju krajeva. Znači, ako sam dobro shvatio, od svega pomalo bi zapravo trebalo biti. Tako je. Desila se određena promjena 80. godina kada se permakultura jako počela primjenjivati u urbanim sredinama, što, dakle, nije bila njihova prvotna, možda niti namjena, jer oni jednostavno nisu živjeli u takvim prostorima, no 80. godina se počinje jako primjenjivati u brojnim urbanim središtima, prvo u zapadnim zemljama, i tada nekako ta agrikultura gubi svoju prednost pred jednom širom riječi kultura. Dakle, od tada permakultura se shvaća kao
stvaranje trajne kulture i širi se neovisno da li, i primjenjuje se neovisno da li živimo u gradu ili na selu. Dobro, vratit ćemo se na to kako su zrelili prvi urbani pokušaj, s obzirom da nisu vjerojatno nalikovali seoskim imanjima. Možemo skočiti u Hrvatsku, imamo jedno mjesto s kojeg vi zapravo i dolazite, ono je blizu Zagreba, da li spada ova gradska područja o kojima je Dražen govorio ili ne, to sad ne znam. U svakom slučaju, spomenuli smo tu riječ reciklirano imanje. Mm-hmm. To je kao prvo veliko R, je li tako? To je ime imanja. Što je to reciklirano imanje? Mm-hmm. Čemu služi? Da. Kako stoji? Da, pa evo, reciklirano imanje je jedan naš koncept koji smo smislili, da li će to nadrast neki koncept, pa da će biti više recikliranih imanja koji, dakle, uzimaju u jednu ruku materijale i koje čovjek odbaci, dakle, što civilizacijski je otpad, i s jedne strane korištenje prirodnih materijala, to je neka naša prvotna zamisao, dakle, stvoriti imanje koje ne košta puno, nije, dakle, građeno na konvencionalni način, no spektar materijala koje koristimo u njegovoj izgradnji seže, dakle, ono, od materijala otpadaka civilizacije pa skroz do prirodnih materijala, drva, kamena i tako dalje. E sad, mi smo proučavali tu literaturu, bili oduševljeni svime time što smo čitali o permakulturnoj teoriji i zatekli smo se u situaciji da nemamo ništa što je, kako je Dražen rekao, praktično na ovim područjima, pa da dokažemo i pokažemo koja je to veličina i snaga permakulture u stvarnosti. Tako da smo se odlučili na stvaranje jednog takvog imanja, i to dosta relativno mladi, sa nekih 20-21 godinom, grupa nas, nekoliko mladih ljudi organiziranih oko udruge ZMAG. Našli smo tu lokaciju recikliranog imanja u Vukomeričkim Goricama, u selu Vukomerić, i krenuli stvarati to neko svoje imanje po permakulturnim principima. Eto, mi smo ga malo i proširili. To su vaše inovacije, korištenje otpada i slično? Ne, pa mnogi umjetnici su ono... Ne, umjetnici, mislio sam za imanja. Da, za imanja, mislim, ima razno raznih intervencija, land art, projekata i svačeg ima, ali u permakulturi ljudi također koriste, jer je to jedno od načela, ono, recikliraj, ona poznata 3R engleska, uglavnom recikliraj materijale neke koje imaš oko sebe, nemoj ih odbaciti olako kao smeće. Ne? Tako da je to neka naša kovanica recikliranje. Dobro, čega danas na vašem imanju ima, u jednom priliku ćemo se baviti nekim aspektima, onim energetskim. Međutim, od čega se ono zapravo sastoji, su tu neki objekti? Da, polja, da, da. Nešto. Pa je, naše imanje je osmišljeno, to je još jedna ideja koju nisam rekao, dakle, imanje bi trebalo biti ogledno. Bilo bi omogućeno da ljudima koje interesira kako to doista permakultura funkcionira, permakulturni principi, nove ekološke tehnologije itd., to će biti sve javno na uvid pruženo kada imanje profunkcionira. Za sada što se tamo nalazi, a to ne, nažalost, ne nalikuje još u ovoj fazi ničem od malo, ničem drugačijim od nekog malo pomaknutog gradilišta, ajmo reći. Zašto? Zato što imamo... Zato su temelji zidovi pomaknuti. Pa zato što, tako, malo nismo konsultirali statičare možda kad smo trebali. Šala. Uglavnom, nije šala. Zaista ih nisu konsultirali. O čemu se radi? Imanje je trenutno okrupnjeno na koji hektar i pol zemljišta. Na njemu se nalaze tri kuće. Interesantno da je jedna kuća... Vi ste gradili te kuće? Da, da, mi smo gradili te... većinom smo gradili te kuće. O čemu se radi? Jedna kuća je drvena, radi se o tradicionalnoj turopoljskoj gradnji, koju smo prenijeli doslovno, kuća iz 1880. godine. To je, recimo, drvo. Kuća koja je bila ono pred raspadom, crvotočine i tako dalje, vratili smo je nazad u život. Kuću smo dobili, dakle, kao nekakvu, kao donaciju, i tako se u silom prilika najviše financiramo. Zatim sljedeći objekt je jedna konvencionalna ciglana kuća koju smo tamo zatekli, koju nismo gradili, nego smo je zatekli, kupljena je, bila je vikendica nekakva. I ona ima dobre temelje. Odvaraju zidovi temelji. I zadnji objekt što smo digli u 7. mjesecu, u srpnju ove godine, riječ je o kući od slame. Dakle, tehnologija gradnje... Pa to je koji spričaju Vuke tri prašića. Pa da, evo, baš... I što se zbivaš s ovom slame? Ništa, evo, ona je trenutno zatvorena, čeka grijanje. To je bungalov, to je nekih 18 kvadrata prostora za goste, za posjetitelje, to će biti spavonica, tako minimalan neki prostor. Tako, imamo još, uz objekte imamo vrt, vrt je sve veći i veći svake godine, na njemu... Sve više ljudi može hraniti. Da, trebao bi moći, mi tome težimo, tako da u svakom slučaju vrtlarstvo, vrtlarski dio permakulture nam je strašno bitan i njime se bavimo. Spomenuo se da zapravo to imanje,
napravljeno po permakulturnim principima. I oni su se već više puta spominjali. Da. Koji su to principi? Mm-hmm. Primjerice, na vašem imanju, na koje permakulturne principe ukazali? Pa da, evo, pa stvari u stvari, glavni moment permakulture, permakulturnih principa je u stvari permakulturni dizajn. Dakle, ti kada dođeš na neki prostor, najprije ga proučiš, promotriš, uzmeš u obzir vjetrove koji pušu, odakle pušu, prema tome orijentiraš svoju, ne znam, svoje stablašice, orijentiraš svoje niskoraslinje, vrtove recimo, objekte same, zatim uzimaš u obzir sunce. Izuzetno korištena metoda gradnje u permakulturi je pasivna solarna arhitektura. Dakle, upada sunce u objekte pod određenim kutem, zimi, ljeti i... Ili grije ili hladi, se sunce umanjuje njegov sjaj. Već uglavnom, treća stvar, dakle, spomenuo sam vjetar, spomenuo sam sunce, treba spomenuti vodu. Mm-hmm. Znači, voda je, na svu sreću u našim ovim područjima, ima je više manje, ali u degradiranim područjima svaka kap vode je bitna. Mm-hmm. Recimo, nevjerojatna količina koliko se da oborinskih ocjeditih voda pravilnim sustavom kanala skupiti i koristiti, recimo, u poljoprivredi, koristiti pogotovo u krajoliku koji je konfiguracija kao naš, dakle, brežuljkasti teren i tako dalje. Tu je zatim sama energija koja je spomenuta. Priča permakulture je priča o resursima. Koje resurse oko sebe imamo? Da li ćemo, dakle, iskorištavati sunce bogom dano, vjetar bogom dan, ili ćemo, ne znam, snijeg, biti zagađivači, snijeg, i tako dalje. I posljednja stvar, permakulturni princip je organizacija. Pitanje je za koga se stvara imanje ili za koga se gradi kuća, što su potrebe tih ljudi koji ih grade, i u principu se dalje permakultura organizira prema zonama. Ok, na to ćemo malo kasnije doći, ima još tu nekih neriješenih pitanja. Naime, sav napredak izum ideje koje obično pripisujemo ljudima ili čovječanstvu, naravno, smislili su pojedinci, najčešće postoji taj jedan netko ili nekolicina njih koji pokrenu kotač. Puno drugačije, čuli smo Nini po pitanju permakulture, curi i dečki iz Fedina su nam ljubazno posudili intervju, koji su s jednim od već spomenutih permakulturnih pionira snimali dok je on bio u Hrvatskoj. Mate Crnogača. Kad se prvi put susretnemo s nekim pojmom, onda je najbolje na samom početku potražiti odgovor na pitanje što taj pojam uopće znači. Naravno, važno je znati kome pitanje uputiti. Kad govorimo o permakulturi, onda je pitanje najbolje adresirati na Davida Holmgrena, jednog od začetnika i pionira ovog koncepta. Dakle, što je to permakultura? Permaculture is a design system. Permakultura je sustav razvoja koji omogućuje održivo iskorištavanje tla. Većina ljudi pod tim pojmom podrazumijeva neku vrstu organskog vrtlarstva ili zemljoradnje. No, pristup koji permakultura promiče može se primijeniti na bilo koji aspekt života, na snabdijevanje ljudskih potreba i izgradnju građevina, organizaciju gospodarstva itd. No, prije svega, permakultura započinje suradnjom s prirodom pri ispunjavanju ljudskih potreba. Zato vrtlarstvo i zemljoradnja jesu središnji dio permakulture. No, naglašavam da je permakultura osmišljen sustav. Ne radi se samo o konkretnoj metodi. U tome se osmišljenom pristupu služimo mnogim različitim metodama, i to na različitim mjestima. Ovaj se opis i ne čini tako nepoznatim. To je zato što permakultura ne mora nužno biti nešto novo, nego nešto što već radimo, a da nismo niti svjesni da se tako zove. Izvori na temelju kojih je permakultura osmišljena dolaze iz promatranja prirode i načela prirodnih sustava, kao i iz promatranja tradicionalnih metoda iskorištavanja tla, kojima su se ljudi služili prije industrijskog razdoblja. Jer u razdoblju prije industrializacije ljudi su se oslanjali na obnovljive izvore energije. Princip je bio održivost. Imali su na umu, recimo, to da pretjeraju li usjeći šume, više neće imati drveta. Mi takve predindustrijske održive sustave koristimo kao izvore na kojima temeljimo moderni ekološki razvoj. Iz tog su nam razloga vrlo zanimljiva i važna mjesta na kojima neki aspekti tih prijašnjih sustava održivosti još uvijek postoje. Možemo učiti iz njih. Vrtlarstvo je važan oblik zemljoradnje. To je proizvodnja hrane, svježeg voća i povrća,
ondje gdje ljudi žive, dakle često unutar kućnog gospodarstva. A ako je u pitanju tržište, onda se radi o lokalnom tržištu. Hrana je namijenjena lokalnoj zajednici. Mjesta poput Hrvatske, gdje mnogi ljudi još uvijek hranu proizvode u vlastitom domaćinstvu, važni su primjeri nekih aspekata permakulture. Čak i ako ti ljudi to što rade ne nazivaju permakulturom. Možda nismo niti svjesni da se obrađivanje vrta ili vinograda naziva permakulturom, no očito da Hrvatska obiluje takvim primjerima. Nisam mnogo upoznao Hrvatsku, no najzanimljivije primjere našao sam u Istri. Tome bi uzrok mogla biti priroda tla. Moguće je da te malene šume, polja i brižuljci jednostavno nisu bili prikladni za industrijski pristup. Mnogi tamošnji uzgajivači proizvode malene količine hrane namijenjene potrošnji lokalne zajednice i kućanstva. Permakulturom nastojimo ponovno razviti kućno gospodarstvo, dakle proizvodnju kod kuće. Činjenica da Hrvatska ljudima još uvijek nudi mogućnosti u tom smislu, uglavnom proizlazi iz razloga što Hrvatska nije tako bogata poput Njemačke ili Australije. Sve se to uklapa u ideju ekoturizma. Ljudi iz industrializiranih zemalja dolaze i vide te divne tradicionalne krajolike, te se vezuju uz njih kako estetski, tako i emocionalno. No iz toga se može naučiti još mnogo više, jer se radi o ekološki i energetski učinkovitim načinima organizacije društva. Na kraju se nekako nameće pitanje tko se sve može služiti permakulturom i tko može zadavati određene smjernice. Permaculture is about gathering all of the productive. U permakulturi se naime prikupljaju sve moguće produktivne ideje, bez obzira na to odakle one potekle, a zatim se pojedina ideja uključuje u sustav ako je u skladu s našim principima razvoja i etičkim temeljima koji podrazumijevaju brigu o zemlji i brigu o ljudima. Ideje permakulture su se proširile svijetom i donekle promijenile. Ne vidim kako bismo permakulturu definirali na način da joj damo nekakav termin organske kemije. Mislim da je zanimljivije promatrati kako permakultura djeluje kao utjecaj koji organsku poljoprivredu pokuša usmjeriti u permakulturnom smjeru. Osobno ne vidim da postoji ili bi trebala postojati definicija koja bi određivala tko se smije služiti terminom permakultura i opisivati ono što radi. Dobro, konačno smo nakon 20 minuta shvatili da ne znamo točno o čemu pričamo, ali nešto smo ipak naslutili. To neznanje zapravo je i uvod u sljedeće pitanje. Kad ste se počeli baviti permakulturnim idejama koje podrazumijevaju vrtlarstvo, s obzirom da ste, koliko sam shvatio, dečki iz grada, i da ne kažem zgrada, pretpostavljam da zemljoradnja, motika, plug, zemlja, da vam to baš nije bilo blisko. Kakvi su bili počeci i šta su uopće o vama mislili seljaci u čiji ste kraj došli? Pa ne, jasno, naše prvo pojavljivanje u Komeničkim Goricama i nije bilo toliko podebljeno permakulturnim znanjem, a pogotovo ne niti nekom prejasnom idejom što bi to trebalo biti. Dakle, mi smo više bili onako, ajmo reći, neka urbana balava gerila koja je uletila u taj prostor vrlo često, ajmo reći, svojim kreativnim kaosom si ponekad zadavala više problema i gubljenja energije nego što, nego što permakultura uči i sugerira. Znači zapravo ste nama sami svoje nalazili na probleme koje ste nastavili. Tako, mi smo zapravo jedni od onih koji su dosta toga, kako se gleda, na žalost ili na sreću, učili na vlastitim ovim greškama. Dakle, to nas je vrlo često usporavalo, ali jasno je da najbolje učimo. Dakle, na svojim greškama, kada nam je permakultura postala puno jasnija kada smo većina nas prošli i tečaj permakulture, onda nam se zapravo cijeli taj svijet učinio i smislenijim za naše konkretno područje gdje smo mi tada radili i od tada su i neke greške se puno manje događale. A koliko uopće traje tečaj permakulture? Što se na njemu nauči u tih 2 tjedna? Tečaj permakulture traje 2 tjedna, odnosno 72 sata. Uglavnom se radi o tečaju koji traje 2 tjedna i unutar tih 2 tjedna vi zaista prođete svo znanje koje permakultura pokriva. Već smo rekli energiju, graditeljstvo, proizvodnju hrane, znači u kom smjeru se razvijati. Proizvodnje u hranu. Ono što je važno, što vi zadnja 2-3 dana zapravo pristupate izradi dizajna, permakulturnog dizajna, i na osnovu od njega, možemo to tako reći, vi dobivate taj
certifikate da ste usvojili sva ta znanja i nakon toga možete ići započeti ostvarivati svoj permakulturni projekt. Dakle, međutim, sumnjam da se na takvim tečajima uče konkretne vještine kao što je gradnja krova na kući i slično, što ste vi sve radili. To ste sve, znači, radili ovako, pa laječki, tu je, krećemo, pa onda... Da, ajmo reći, tu je ta naša pozitivna, pozitivan ludi gerilski pristup, da smo se vrlo često usudili i ispitivati. Možemo to tako reći. Čekat, često i s negativnim odgovorima. I negativnim posljedicama, ali smo se usudili ispitivati i neke svoje mogućnosti i kretati sa eksperimentiranjem. Bez obzira da li se to radi o gradnji bungalova sa baliranom slamom ili o zelenim krovovima. Tako da... U svakom slučaju eksperimentiran je način na koji čovjek postaje vrlo brzo stručnjak. Apsolutno, tu je još jedan velik problem koji se ne tiče samo permakulture, nego općenito nekakvih praktičnih održivih znanja, što mi u Hrvatskoj još uvijek imamo ili nemamo ili imamo jako mali broj ljudi koji mi zaista nešto možemo upitati da nam pokažu kako se nešto radi. Ili ako se, ili ako već nešto postoji u Hrvatskoj, to zaista dođe jako skupo, što je nama neprihvatljivo. To što je nama bilo neprihvatljivo jer nismo imali puno novaca, tako da smo se vrlo često i silom prilika morali odlučivati na učenje na vlastitim pogreškama, jednostavno vidjeti, pokušati da... Kako biti održiv u nedostatku novca. Koliko sam uspio shvatiti, sve ovo što pričamo, i polja, i kuće, i zidovi, i vrata, to je ono što izvana izgleda kao pravi projekt, međutim, pravi bit projekta se zapravo odnosi među ljudima. Oni su ono što su ključno. Što ste na tom području trebali naučiti, odnosno u kom smislu te grupacije djeluju? Znači, kao mnoge slične grupacije koje baš nisu definirane kao rock bendovi i slično, to je skupina ljudi koji nisu ni rođaci, prijatelji jesu, ali ponekad i nisu. Nadilaze zapravo sve poznate pojme, opet su neka grupa koja nešto stvara i čak namjerava u konačnici žive na tom mjestu. Ko je biti i što se zapravo treba na tom polju napraviti da bi se uopće mogli krenuti, jeste li imali kriza po putu i slično? Pa, definitivno manje kad je krenulo, bilo je uglavnom zamisao nekoliko ljudi i kako smo širili tu priču, sve više ljudi je postalo zainteresirano za tako što. Ja mogu reći u ovom trenutku da je barem 300-350 ljudi prošlo kroz imanje, ali ne prošlo u jednodnevni posjet, nego da su došli, sudjelovali s nama u izvedbi nekog dijela, nekog projekta, ostavili dakle svoju energiju. Definitivno, to su ovako malo rubna područja međuljudskih odnosa, kao što si rekao. Bilo je teških trenutaka, jer uskladiti sve te različite ljude, njihove poglede, pogotovo kad ne znaš puno o samim principima prirode, o organiziranju zajednice, jer kao što si također spomenuto, tamo u jednom trenutku, kada se sve oživotvori, bi trebalo živjeti koji 10 ljudi. Dakle, to je nekakav community. E sad, u postići da se tamo, da sve bude doista fluidno, kvalitetno i dakle međuljudski raščišćeno. Također nas je permakultura dosta tome naučila, jer briga za ljude i razumijevanje ljudi, slušanje ljudi, uvažavanje ljudi nam je itekako bilo važno. E sad, u praksi to izgleda ovako. Mi se nađemo krajem tjedna u Zagrebu, potrpamo se u kombi, bris na imanje i tamo smo uglavnom 2 dana, 3 dana gdje zajedno nešto stvaramo. Predivna je energija, prekrasno je kada se između desetak ljudi desi takozvana nekakva sinergija i kada se naša djelovanja počnu multiplicirati, kada naše, ne znam, ono što bi inače napravila 2 čovjeka za 5 dana, sada 6 ljudi napravi za 2,5 sata. Dakle, na tom polju itekako smo novih stvari uvidjeli, naučili, eto, bogatiji smo po tom pitanju. Kako grupa funkcionira? Prije toga, jeste li imali kakve krize? Ono sam bar jedan primjer krize gdje grupa počinje pucat po šavu. A to da, su zapravo zanimljivi momenti i to su one gdje se nešto stvara. Znači, će se kaže da je put transformacije. Imamo ih nekoliko, ali da, mislim... Recimo neki primjer gdje se dogodilo da je skoro grupa pukla i da je reciklirano imanje zauvijek postalo ono, tek abortirani projekt. Da. Ili one man band. Nereciklirano imanje. Pa u jednom trenutku smo doista svi mi mislili da smo stručnjaci za gradnju zelenih vrtova ili staklenika. Ne? I sad, koliki će biti staklenik na tradicionalnoj drvenoj kući
To je dakle uopće koncept ubacivati, ne znam, staklenik na nešto što je tradicijska gradnja, što želiš očuvati izvornije, što više i tako dalje, je bilo ovako malo sulda. Ali, eto, problem je bio u tom slučaju što je svatko od nas mislio da je najveći stručnjak i da nema većeg i boljeg od njega i onda tu dolazi do cijepanja i stvarno u jednom trenutku po pitanju dizajna staklenika skoro smo se raspali. Što ste učinili da se ne raspadnete? Kako ste osvijestili tu sukob? Da, dobra riječ je osvijestili, ne? Fenomenalno je gledat nas, naše karakterne crte, osobine, kako su se one izmijenile kroz sve ove godine. Tako da smo naučili, kao što sam malo prije rekao, uvažavati jedne druge slušanjem i prilagodbom, fleksibilnosti, jer ono, ako smo prekruti, pukli bi kao i sve na ovom svijetu. Tako da, u principu smo se naučili uvažavati jedne druge. Ja bih ovdje samo još dodao da je to zapravo ljudski, ajmo reći, taj faktor je zapravo i glavni uzrok propadanja ovakvih priča, neovisno gdje se one događaju. Dakle, ovakve priče ne propadaju zato što ljudi nemaju lijepu vjetrenjaču koja se vrti ili nemaju energetski efikasne objekte, nego najčešće se to događa zato što zaista ne uspiju uloviti sve te silne energije i osjećaje između ljudi koji su sudjeluju u nekom ovakvom projektu, koji su zapravo najbitniji. Jer puno je drugačije biti s nekim prijateljem, naći se na kavi i otići poslije toga doma, nego kad ti zaista s nekim odlučiš živjeti i stvarati. Puno su dublji emocionalni odnosi. Pogotovo ako ljudima počne biti stalo do projekta, ono se najčešće svađu za dobrobit projekta u stvari. Međutim, svađa niti je ništa manje. Apsolutno, a isto tako nije mala stvar bila da jednostavno mi, nažalost, nismo naučeni kroz našu neku edukaciju da slušamo druge, da spuštamo svoje ego, da prekinemo raspravu i odemo doma malo razmišljati sami sa sobom. Dakle, onako, svi smo nabrijani i želimo odmah sve riješiti, uglavnom da bude po našem. Tako da je zaista, kako je Matko rekao, ne samo kad gledamo neke stare snimke, nego kad se sjetimo nekih događanja iz prošlosti, vrlo često kažemo da smo zadržali veliku još gromadu onog ludila s kojom smo i krenuli u cijelu priču, ali smo isto tako neku ruku i odrasli u cijeli projekt. Bitno je spomenuti samo da smo eto praktično to riješili dogovorom da funkcioniramo po načelu konsenzusa i da je to nešto što uglavnom funkcionira i donijelo nam puno radosti, sreće i ko se ne slaže s konsenzusom, može vam dok ne ostane jedan. Nije baš tako. U svakom slučaju spominju se riječ energija često tu u zadnje vrijeme, to je međuljudska energija. O njoj neće biti reći u sljedećem prilogu. Naime, ključ svakog društva, velikog, malog, od kamenog doba do danas je naravno energija, puna energija svuda oko nas. Pitanje je zapravo tko će i kako upregnuti i pod koju cijenu ili bez cijene. Zapravo pravo pitanje je kako biti održiv. Možda ovako. Sara Popović. Dobrodošli na Reciklirano imanje, projekt udruge ZMAG, koji je zapravo mali ekološki projekt u održivom graditeljstvu, energiji, uzgoju hrane i zapravo svemu onome što možemo staviti pod taj naziv uopće održivog razvoja i održivog življenja. Imanje je koncipirano, znači, kao nekako eksperimentalno područje gdje će ljudi živjeti, gdje će učiti stvari ili gdje već sada uče stvari i o graditeljstvu, i o energiji, o tome na koji način zapravo možemo uštediti energiju, na koji način možemo stvoriti energiju, što manje pretvarati i zapravo pokušati živjeti nekako drugačije od onoga kako je to sada dominantno, odnosno gdje trošimo resurse preko svih mjera. Što se tiče same energije, zapravo je bitno naglasiti da je energija svugdje oko nas. I pitanje je na koji način je koristimo i koju vrstu energije i koliko je koristimo. Nama je nekako bitno da koristimo ove neposredne resurse, znači da ovisimo što manje energije koja mora putovati dug put da bi došli uopće do nje. Tako da imamo primjer energiju vjetra koju koristimo za pokretanje vjetrenjače. Vjetrenjača zatim proizvodi električnu energiju koja nam je potrebna za pokretanje svih elektroničkih uređaja, znači ovih nekakvih osnovnih potreba koje imamo u suvremenom načinu života, bilo da je riječ o muzici, o kompjuteru, o nekakvom nisko
niskoenergetsko zahtjevnom frižideru, znači osnovnim stvarima koje nisu, ne spadaju među velike potrošače. Druga stvar je recimo koju koristimo solarna energija, znači sunce, koju isto koristimo za proizvodnje električne energije, ali i za grijanje vode, odnosno za kuhanje sa samim solarnim kuhalom. U cijeloj priči oko stvaranja električne energije važno je zapravo reći da kombinacija solarne energije, odnosno energije koju dobijamo iz vjetra, da je riječ o kombinaciji zato što jedno nadopunjava drugo. Ako imamo sunce, onda koristimo sunčevu energiju, ako imamo vjetar, koristimo vjetar. Ako nemamo ni jedno ni drugo, onda koristimo i dizelski agregat. Zapravo je sve spojeno u jedan sustav koji onda puni baterije gdje akumuliramo energiju i trošimo je po potrebi. Znači, ne ovisimo uvijek o tome kakvi su vremenski uvjeti, odnosno koliko kojeg izvora imamo. Jedan od važnijih resursa što se energije tiče je biodizel, jer ga koristimo za pokretanje agregata koji proizvodi dosta struje i ti dizelski agregati su zapravo najsnažniji koje možemo nabaviti. A sam biodizel dolazi bilo od jestivog ulja, znači od uljane repice, ili od recikliranog ulja, koje, znači ulje je korišteno već u restoranima i onda procesuirano. Što je prilično jednostavan proces, ok, zahtjeva nešto bazično znanje o kemiji, ali je nešto što čovjek može napraviti u garaži i niko od nas nije kemičar, znači sve smo naučili iz nekakvih knjiga putem radionica. I sad tu postoji nekoliko sistema, ono, da li sistem dodavanja, da li sistem procesuiranja cijele priče, znači do stvaranja biodizela. I potpuno identično gorivo kao i bilo koje dizelsko gorivo koje dolazi od fosilnih goriva. Mi pokušavamo tu otići korak dalje, pa je Bruno, koji sudjeluje u radu na imanju, bio na radionici i obučen je zapravo za preradu motora, odnosno bilo da je riječ o vozilu ili agregatu, kako bi ga mogli pogoniti samim, znači čistim uljem, bez ikakvog procesuiranja. I tu zapravo vidimo važnost našeg rada da stvaramo alternative, čak i ako vidimo nešto kao alternativu, da idemo korak dalje i da tražimo nekakvu alternativu upravo bilo kakvim ono masovnim, konvencionalnim načinima proizvodnje koje opet onečišćuju i znači nose neke svoje probleme. Sunce konkretno koristimo za solarno kuhalo koje je doslovno stara satelitska antena sa sistemom zrcala na sebi, odnosno u ovom slučaju je to folija koja je reflektirajuća i koja šalje sunčeve zrake u fokus, odnosno u jednu točku. To koristimo za kuhanje, znači kad je nekako sunčano vrijeme, dok god ima sunca, na njemu se može kuhati. Kuhali smo za 30 ljudi i to posve dobro funkcionira. Dobar je i sistem za grijanje same vode, a tu je zapravo i ta priča sa solarnim kolektorima koji služe za grijanje vode, znači dokle god opet ima sunca, dokle god ima te svjetlosti koja zagrijava vodu, znači opet to koristimo vrlo direktno, znači ne pretvaramo sunčevu energiju u električnu energiju, pa onda to koristimo za bojler, nego to koristimo naprosto kad je tu i kad je moguće koristiti. Jedno od čestih pitanja koje nam postavljaju ljudi je zapravo kako ste riješili pitanje grijanja. Stvar je u tome da uvijek se razmišlja na način, ok, koliko energije treba da se zagrije neki prostor. A nama je prvo pitanje koliko izolacije treba da sačuvamo temperaturu u prostoru onako kakva je, da bi koristili što manje energije. S tim da smo u kombinaciji, znači sa dobrom izolacijom, napravili masivnu finsku peć koja je modificirana, odnosno točno je projektirana prema konkretno ovoj ciglenoj kući koju planiramo još obući u slamu radi izolacije i koja se loži doslovno jedno do dva puta dnevno. To je kombinacija znači ono, nekakve velike termalne mase, znači ovaj cigli, gline koja je okolo. S druge strane sustava kanala koji i vraćaju sam plin od drveta nazad u ložište i sagorijevaju ga do potpunog sagorijevanja. Najmanje trenutno imamo dva zelene krovove, zato što je zeleni krov adekvatna zamjena za klasičan crijep ili za bilo kakvu drugu oblogu na krovove koje se stavlja, a predstavlja zapravo dobru izolaciju, štiti od vremenskih uvjeta i ono što je najvažnije, gotovo da je, mislim, u principu je potpuno besplatna stvar jer je neposredan resurs, mi smo doslovno livadu, onako, skinuli smo gornji sloj livade i preselili je na krov. I sada gore, ono, znači na krovu kući imamo livadu koja je super mjesto i zaboraviti, a s druge strane vrlo učinkovito.
To je direktno povezano i sa samom izolacijom kuća, a s druge strane je povezano i sa načinom na koji dobijamo pokrove koje stavljamo na krovove, jer nije pitanje, osim financijskog pitanja, tu je pitanje i proizvodnje. Znači, ono, da bi se proizveo crijep, potrebna je ogromna količina energije da bi se to sve ispeklo, transportiralo, znači, a ovo je nešto što imamo odmah tu. Prije spomenuta riječ permakulturni dizajn, sad kad smo apsolvirali energiju međuljudske odnose, još možda ne do kraja, ima par detalja neizrečenih. Međutim, što zapravo permakulturni dizajn jest? Tu se spominju nekakve zone. Koliko ima tih zona, čemu ne služe, kako se zovu? Dakle, rekli smo da permakultura stvara uravnoteženi prostor za ljude, za njihovo prostor gdje oni žive. Dakle, tu su dvije ključne riječi. Jedna je stvaranje, dakle, permakultura zahtijeva dizajn, ona zahtijeva kultiviranje, ulaženje u taj prostor i mijenjanje njega, jer se radi o budućem prostoru gdje će ljudi živjeti. I druga je ravnoteža, dakle, pomoću ravnoteže koja postoji u prirodu, mi isto tako usvajamo ta pravila i primjenjujemo ga za naš životni prostor. Zone su zapravo, zone koje se koriste u permakulturi su isto jedna od stvari, možemo reći običnim jezikom, koje je permakultura prilično isfurala, mada je riječ o zdravorazumskom promišljenju. Dakle, kad dizajniramo prostor u kojem ćemo živjeti, neovisno da li se radi o jednom imanju u ruralnim područjima ili u gradu, zoniramo ga tako da različite funkcije koje nam trebaju smještamo ovisno o mjestu u kojem živimo. Tako da je naš prostor, naša kuća ili stan gdje mi živimo, to se u permakulturi naziva nultom zonom. Iz nje kreće prva zona, dakle u prvu zonu kad dizajniramo prostor stavljamo elemente koji će nam najčešće trebati, kako bi jasno što manje gubili energiju prilikom njihovog korištenja. Znači, dakle, nekakav vrt ili tako nešto? Tako je, tu uglavnom imamo vrt sa biljkama ili začinskim biljem ili biljkama koje nam trebaju svaki dan. Ukoliko držimo životinje, tu su životinje koje trebaju svakodnevnu njegu. Tu nam je prostor gdje skupljamo kišnicu. U drugoj zoni je, dakle, vrt gdje odlazimo ne svakodnevno, ali više puta tjedno. Dakle, kulture koje zahtijevaju manju svakodnevnu pažnju, i to se onda ide dalje. Treća i četvrta zona do pete zone. A što je u trećoj i četvrtoj? U trećoj zoni vrlo često imamo voćnjak ili u trećoj zoni možemo imati ratarske kulture. Dakle, to je zona, dakle, gdje zaista ne trebamo odlaziti često, već ovisno o prilici kada se takve stvari obavljaju. Četvrtu zonu vrlo često se radi o dijelu šume koju iskorištavamo za grijanje ili za građevni materijal. Dakle, još rijeđe što se tiče godine dana trebamo odlaziti u njega. I peta zona, to je nešto gdje se zadovoljava i taj jedan od etičkih principa permakulture, brige za zemlju. Dakle, peta zona je uglavnom zona bez intervencije. Dakle, to je zona u kojoj smo mi eventualno promatrač, u kojoj mi ostavljamo prirodi da sama se brine za sebe, ne interveniramo u tu zonu. Dakle, tu zonu jednostavno stavljamo cijelom tom ekosustavu, ostavljamo ga da bioraznolikost buja onako kako, bez neke naše intervencije. Dobro, meni se pogotovo sviđalo kod permakulture što ona nije protivnica korova, što razmišlja kako je korov vrlo koristan, kako treba negdje između biljaka rasti, da nije sve odvojeno, svako u svom nekakvom getu. Ovo je po prilici opis poljoprivrednog nekakvog zemljišta. Kako uopće izgleda permakulturno imanje, ako se može tako nazvati, u urbanim gradskim područjima? Pa, je primjer jednog, zato jer teško je to možda predočiti. Kod nas je to zaista još teško predočiti, mada mi smo imali tu sreću da i naš učitelj permakulture, Toni Anderson iz Danske, zapravo dolazi iz Kopenhagena, gdje je zapravo jedna od jačih priča koja prakticira permakulturu u urbanom području, tako da smo dosta naučili iz njegove prve ruke kako to izgleda. Uglavnom se gotovo sve što mi radimo i, ajmo reći, na jednom imanju izvan grada se može
organizirati i u gradskim sredinama. Znači voćnjaci? Voćnjaci malo teže, ali ljudi rade vrtove na krovovima zgrada ili rade, organiziraju svoje balkonske površine ili jednostavno iskorištavaju travnate površine. Mi sad imamo, nažalost, taj trend da se zelene površine u gradu sve više smanjuju zbog zgrada, ili zgrada poslovnih ili garaža ili slično. U mnogim naprednim zemljama oni su prošli tu već navodno naprednu fazu i zapravo sada se ide na to da se i u urbanim sredinama sve više revitaliziraju ti prostori da se zazelene, jer su oni važni za zdravlje. Matko, nešto zauzite već tri puta. Ne, to je kao da u stvari samom gradu vraćamo dijeliće prirode. To je, dakle, ta glavna misao urbane permakulture. Ne, ako netko nema doista neki prostor gdje može proizvoditi neku hranu, jer je problematika hrane, njen transport i njena stvarna cijena koja košta dok dođe do nas u obliku ekološkog otiska i tako dalje, može se neka velika i značajna količina hrane proizvesti doista recimo na jednom jedinom balkonu. Ali nisu to samo, dakle, nužno poljoprivredne metode. U permakulturnu, dakle, urbanu permakulturu spada i nekakva inicijativa za korištenje bicikla, dakle, neke biciklističke staze, pa zajedničke vrtovi, pa zajednička proizvodnja hrane tamo gdje te površine doista i postoje kao iskoristive. I općenito, ne znam, nekakvi drugi ekonomski odnosi, dakle, recimo, mijenjanje sustava i tako dalje. Primijetio sam da vi zapravo o tome ne govorite često jer vjerojatno nemate s kime mijenjati, međutim u knjižici onoj uvodnoj se vrlo često spominje pojam razmjene, pa čovjek čak na prvo čitanje permakulturni nekakav dizajnirani prostor doživljava kao mjesto gdje ljudi praktički trampe stvari, ne, na dosta stari način. To točno, odnosno koja je uloga razmjene u tom permakulturnom konceptu? Pa velika, uloga razmjene je velika zato što je beskrajno prirodna i zato što ima strašno puno smisla. Da li ljudi tim zemljama zaista funkcioniraju tako da razmjenjuju dobro? Da, imamo mnoštvo primjera. Recimo, alternativnih ekonomskih sustava. Jedan od njih je LETS sustav, Local Exchange Trading System. U čemu se radi? Jednostavno, postoje nekakve baze podataka gdje su uneseni svi oni koji nešto nude, nešto proizvode. Stvar se organizira najčešće nekakvim bodovima i u principu ti nešto u tu stvar uložiš, izvučeš što tebi treba od nekog drugog proizvođača ili davatelja usluge i u stvari se kasnije sve svodi na to da svi podjednako uzmu koliko daju. A nitko nije zapravo ništa potrošio u onom smislu klasično. Ono što je jako bitna vrijednost takvih ekonomskih sustava je što gotovo da izbacuju ulogu transporta kao jednog od strašno velikih zagađivača i ekološkog, dakle, velikog ekološkog problema, jer se sve odvija u lokalnoj zajednici. Ima zapravo još jedan zanimljiv pristup koji sam naišao na toj knjižici, obično smo mi svi fokusirani na to da se sve stvari zbivaju u središtu, u centru grada, u centru sela. Međutim, primijetio sam da se permakultura vrlo voli hvaliti pojmom na rubu. Sve bitno se za permakulturu zbiva na rubu gdje se dodiruju cjeline. Da. Možete nam to objasniti na koji način zapravo, koja ideja se krije za tog famoznog ruba? Na kraju krajeva danas smo na rubu, pa možda malo rubu. A dobro, ovo je prvi dio pitanja. Da, svjedoci smo da smo u Hrvatskoj konkretno žrtve nekakvog urbocentrizma, svi bježe u veliki grad, svi bi bliže centru, svi bi tu konzumirali nešto, uglavnom oko većih centara, Zagreb, Split, Osijek, Rijeka i tako dalje. Tako da danas se doista kvalitetno može živjeti i u predgrađima, čak puno kvalitetnije nego u samom centru grada ili u nekakvim područjima gdje su prometne gužve, nesnosne zrak. Znači ti rubovi. Da, to su u smislu, fizičkom smislu rubovi, ali ono što je strašno bitno, mislim, to je dokazivo i to je u prirodi tako, sva ta rubna područja ili takozvani ti edge efekti su itekako bitni za dinamiziranje odnosa u samoj prirodi. Znači, tamo gdje livade, šume. Tamo gdje prestaje livada, tamo se odvijaju procesi koji su ključni za, ne znam, početak te šume i ta postepen prelazak i gradacija iz nekakvog livada, žbunje, šuma. To su, dakle, ključna mjesta biodiverziteta, koji su inače sa monokulturnim principima potpuno uništeni i raštrkani. Mi imamo, dakle, ono, i monokultura. I danas su sve manje zemlje svakim. Da, sve je siromašnije. Ne, mislim, ta rubna područja su stvarno, ono,
riznice bioraznolikosti. Zanimljivo je što se u permakulturi kao glavni uzor neprekidno navodi drvo ili šuma. Zbog čega je šuma tako dobar primjer onog čemu permakultura teži? I zbog čega uopće drvo je kao nekakav, možemo reći, simbol recimo permakulture? Da. Pa dobro, drvo je stvarno doista simbol permakulture. Jer ali drvo pretpostavljam uopće... više kao simbol šume. Da, više kao simbol šume. Pa mislim, to je jedan doista vrijedan resurs. Da se i može se uzgajati, može se dakle planski uzgajati, može se kontrolirati, njegova proizvodnja ne mora se samo nužno narušavati, šume su, mislim, njihova vrijednost je... Osim šumama, koliko sam primijetio, život je po visinama podijeljen, svi parom. Da. Još jedna od vrijednih metoda, tehnika permakulture je takozvani šumski vrt. Taj šumski vrt je upravo pokušaj imitiranja, uspješan pokušaj imitiranja koga dobro izdizajnira i posadi te trajnice u njemu, doista postižemo snagu šumskog kolektiva, eto baš tako. Da. Kako se postiže ta snaga? U čemu se manifestira? Pa manifestira se baš u bioraznolikosti, ne? Manifestira se u biljke tome... Biljke jedne drugima pomažu. Biljke jedne drugima pomažu, pa onda za čovjeka, s našeg aspekta, u raznim trenucima razne biljke donose plod. Tako da to su u principu jestive šume. Šume u kojima ima bobičastog voća, u kojima ima koštunjičavog voća, u kojima ima voćaka, u kojima ima mahunarki, u kojima ima, mislim, doista svega. Ideal bi nam bio, recimo, imati dobar šumski vrt na našem imanju. Strašno zanimljiva područja. Da moramo manje raditi. Naravno. Pa koliko sam stio, to je cilj permakulture. Što jeftinije režije i maksimalni učinak s minimalnim naporom. Tako. Barem ne u prvi, ali u prvi 10 godina, koliko se primijetio, nije tako. Ne? Da. Na dobro, u svom slučaju, permakultura ima puno lica, naravno, čuli smo stotine tisuće. Jedno od njih, Mislav Hudoletnjak, pronašao je u Istri. Počeli smo s odlukom. Odlučili smo živjeti na ovaj način. Zato što smo prepoznali da ovakav način života nudi sve ono što nama zapravo u životu treba. Jedna od najvažnijih stvari je zapravo bila zdrava ishrana. Ona se u ovakvom načinu života može postići jedino u paru. Ili je to zapravo najbolji način. Ne? Kad to radi jedna osoba, onda to nema tu sinergiju. Ne? I onda polako, kroz godine, malo po malo, skupljali znanja, primjenjivali ih i danas imamo to što imamo. I to nije kraj, mi tako idemo i dalje. Ne? Ovo imanje je permakulturno po svim nekakvim zakonitostima i pravilima koje se treba čovjek pridržavati da bi napravio jedan organski vrt, odnosno da bi uzgajao povrće koje je prirodno. To je to, ne. Inače, cijela priča zapravo počinje prije nekih 15-20 godina kad sam ja prvi put kupio kilu paradajza koji je bio totalno nejestiv, a platio sam za njega 20 kuna, ne? Pa sam se pitao čemu to sve skupa i zašto ja plaćam toliko puno novaca za nešto što je potpuno nejestivo. I tako sam tokom godina došao u priliku da se sretnem s permakulturom i došao sam u priliku da napravim ovaj vrt u kojem je sve prirodno od zemlje do proizvoda koje iz nje izlaze, u kojem nema apsolutno nikakve kemije i u kojem se sva hrana koju mi uzgajamo ovdje zapravo uzgaja sa mnogo ljubavi, pažnje i brige i brižnosti za nas same, za našu proizvodnju. Ne? To je to. I onda takva hrana zapravo dobiva energiju iz prirode onako kako treba dobiti. Ona je usklađena sa ljudskim potrebama i mi onda na temelju toga imamo i zdrav život. Ne? To je to. Dakle, vodi se računa o tome kako mikroorganizmi žive u toj zemlji, što mi od njih možemo dobiti. Vodi se računa o tome koja biljka ide dobro s kojom drugom biljkom. Sve mi to znamo, sve smo to usput naučili. I danas imamo vrt, duše sad zima pa se ne vidi, ali imamo vrt koji nas podržava u životu. Recepata kao u svakom poslu ima, a ima i znanja od prije. Ono što je u permakulturi zgodno, jer sam počela sa čitanjem knjiga dok smo još radili na kući za sljedeću sezonu, permakultura otvara sve mogućnosti, tako da čovjeku naprosto prorade vijuge i povezuju se i izmišlja nove stvari koje funkcioniraju.
to je u permakulturi krasno. I svaki krajobraz daje svoju novu mogućnost, a to je stalni razvoj. Rajčice koje smo počeli uzgajati iz kupovnog sjemena, nastavili smo sa svojim sjemenjem, smo otkrili da se najbolje brinu same od sebe, da ih ne treba presađivati ili bilo što. Rajčica koja padne po zimi, od sjemenja koje izraste, jednostavno treba odselektirati ono što je najjače i pustiti ga da raste. I pomoći biljci, kao što je u ovim kavezima, da se ima gdje penjati. Drugo ništa ne treba raditi. Naime, ovi kavezi su naša primjena tih zakona. Kad se govori o rajčici kao biljci koju hoćeš uzgajati u vrtu i od nje imati neki permakulturni, organski, optimalan dobitak, odnosno plodove koje su izvanredne kvalitete ili najbolje kvalitete, onda prva stvar koju gledaš je kako ćeš povezati tu rajčicu. Ne, ljudi to rade na različite načine, sa, ne znam, trskom, povezuju ih na štapove i tako dalje. A mi smo napravili ovakve visoke ljehe i onda kaveze sa žicama i onda na te žice vežemo pomidore i mi ih uglavnom, ako ih želimo brati, beremo ih i polovicom 11. mjeseca, ako nam se hoće. Dakle, ovakva jedna jednostavna stvar produži sezonu pomidora za jedno mjesec i pol, dva. Prošle godine je u Motovunu bio 7. kongres permakulture. I on se dogodio tako da su se u Motovunu skupili ljudi sa svih strana svijeta. Od Tasmanije, Australije do Amerike, Južne Amerike, Brazila. Dakle, tu su bili predstavnici iz svih zemalja svijeta u kojima je permakultura zastupljena. Korist, ako se to može nazvati, je bila kulturna razmjena i razmjena znanja i iskustava. Upoznavanje potpuno novog načina života, ljudi žive drukčije kad se bave permakulturom. Nije bitno da li je na selu, postoji i urbana permakultura, gdje se zaista pazi na energiju koja ima sve manje. Neki ljudi su željeli spavati u prirodi, da bi otvorio kamp traži jako puno novca. I organizator nas je pitao da li bi mi ugostili njih u sa šatorima na našoj livadi. Moja osnovna zabrinutost je bila WC, koji su oni riješili u roku keks. Rekli smo da gospodin Harald je doktor za kompostni WC, došao je to popodne, napravio WC kompostni koje je koristilo preko 30 ljudi koji su spavali u šatorima. Willing Workers on Organic Farms su zapravo ljudi iz svih dijelova svijeta koji se šeću okolo po svijetu i za stalnu hranu rade na permakulturnim farmama ili u organskim vrtovima svijeta. Nakon kongresa permakulture čovjek je čekao da ode na jedno drugo mjesto i pozvali smo ga kod nas, to je naš woofer nula, kako ga ja zovem, iz Chicaga, i tako smo počeli sa tom razmjenom i poslije smo se priključili na internetu, na udruženje. To su prekrasna iskustva. Čovjek jednostavno kaže takav i takav posao trebamo obaviti zajedno, jer mi radimo sa tim buferima. Želiš li, možeš li, jesi li spreman? Odradimo svoje, poslije toga se družimo uz hranu, išli smo i okolo s njim, pokazali smo mu Istru, isto tako i drugim osobama koje su došle. To je povećano znanje koje se stječe, a ne mora se putovati. Ja više volim da li nama dođu. Međutim, to su prekrasne stvari. Lani nam je bio Karadžanin Semi, ove godine je bila djevojka iz Španjolske sa Agronomskog fakulteta, razmjena studentska, i Australka iz Melbourne. Ako ga želiš platiti na nekakvom tečaju, na nekim takvim skupovima ili u takvoj nekakvoj organizaciji, ona ima cijenu i onda je ona skupa. Skupa je tamo gdje ljudi imaju novaca, jeftina je tamo gdje ih nemaju, jer permakulturna zajednica je takva zajednica koja zapravo vodi računa o tome da ljudi koji su bogati, to su napravili. Bogati su zato što su eksploatirali druge. Ne? Oni koji su siromašni, a trebaju znanje, njima se daje besplatno. Jedno je učiti iz knjiga, što je čista teorija, iskustvom i životom po permakulturnim načelima je sasvim drugo učenje, jer priroda je neizmjerno bogata sa svojim znanjima koje naravno primjenjujemo i želimo primjenjivati. Kad?
Odmah nakon snimanja emisije zatekli smo i pismo od gospođe Karmele, koja se sjetila još nečeg važnog što je htjela reći kao nekakav postscriptum. Ja ću vam sad pročitati tih nekoliko rečenica. Od prirode se uči biti, učenje uvijek raznoliko i promjenljivo jer ništa nije isto već samo slično. Priroda ne kažnjava već samo podučava svojim neprestanim promjenama. Priroda nema određene namjere osim postojanja. Bogatstvo koje nam daruje samim tim što jest neizmjerno je i neiscrpno. To su rečenice nad kojima sad ćemo razmišljati cijelu noć, ali imamo još do kraja emisije, prije početka zime, noći naravno, imamo još koju minutu za ispričati. Vratio bih se još na trenutak među ljudskim odnosima. Vrlo zanimljiva institucija za mene, dok sam čitao uvod vaše knjige, inače koja uskoro izlazi, ili je već u tisku, kako se zove? Već u tisku, da. Kako se zove knjiga? Knjiga se zove Zeleni alati za održivu revoluciju, dakle njoj su skupljene po različitim poglavljima, energetika, graditeljstvo, hrana, voda, otpad, organizacija koja se bavi ljudskim pitanjem. Skupljena su zapravo sva naša znanja i iskustva iz ovih proteklih 5 godina, ali i predstavljanje nekakvih dobrih rješenja koje smo mi susreli. Tako da se, na primjer, kao što smo vidjeli u ovom prilogu, kod proizvodnje hrane vrt koji je napravila obitelj Kiš je zapravo jedan zaista reprezentativni primjer kako možete na održiv način proizvoditi. Sviđa mi se da je svaki malo drugačiji, svako nešto sam izmisli. Tako. Zanimljiva je također institucija koja samo izmišljena, zovu se ti ljudi facilitatori, a to ima neke veze s donošenjem konsenzusa, dogovora međusobnog ili da kažemo svađa, i svađa su dio dogovora. Što rade ti facilitatori i kako uopće izgleda iz perspektive tog novog zanimanja dogovaranje unutar grupacije? Da, pa mogu bih i ja ono što mogu ispričati samo na temelju našeg primjera. Ne? U stvari, netko dođe s nekom idejom, nekim prijedlogom, svi ga razmotre i odlučimo koliko imamo resurs, koliko imamo vremena i koliko imamo uopće interesa za pojedini dio tog zadatka i ljudi se jednostavno prijave, rade na tom dijelu projekta. Ono što, kako naše imanje funkcionira, to je da, nažalost, tako je bilo dosta dugo, a na svu sreću to se sve više i sve brže mijenja, bilo nas je dvojica, trojica stalnih tih facilitatora, ili kako ih ja volim zvat, fokulajzera, koji su... Sad je pojem još manje razumljiv. Što oni rade? Pa dobro, usmjeravaju projekt, ajmo tako reći, gdje su jednostavno odnos je suradnički prije svega, a nije odnos, ne znam, nadređeni, podređeni, nego je prijateljski, suradnički odnos. To se kruži na tim pozicijama. Pa da, definitivno, da, nema osobe koja bi trebala biti, ne znam, ima taj privilegij da dugo zasjeda i uvjetuje u odlukama. On je na neki način usmjeruje i rasprave i slično. Da, da, da. A mislim, facilitator kao pojam facilitator opstaje u našim krugovima kao i u svim drugim. Što je još jedno pitanje, sa samog početka emisije, vidio sam na vašim fotografijama puno guma i rekli ste da koristite puno otpada za razne korisne stvari. Može koji primjer korištenja, recimo, otpada, ono, to jest onog što je drugdje otpad ili čak onih guma i slično? Da, da, da. Pa na našem imanju se može vidjeti taj segment reciklaže, zato se zove reciklirano imanje. Tako da, evo, dosta interesantno se čine stare otpadne autogumene, koje su inače potpuno neupotrebljive, otpad su nulte kategorije, dakle ne raspadaju se, ali su fenomenalne i jako iskoristive za gradnju grudobrana, za gradnju zidova, za terasiranje i tako dalje. Kako? Metodom punjenja tih guma zemljom i slaganjem, dakle, jedna kraj druge i gore na treću uvijek, kao gradnja ciglom, ne? Upravo s tom metodom, za koju trebaš doista samo staru otpadnu gumu, za koju često i dobiješ novac kad ju odvezeš od nekog vulkanizera koji je prepun, trebaš zemlju i tu veselu sinergiju grupe ljudi koja će onda zapet i stvarati. Dobro, gdje danas postoje, recimo, kvartovi permakulture u Europi? U kojim zemljama, u kojim gradovima? Pa jako urbana permakultura je jako, jako razvijena u Velikoj Britaniji. Spomenuli smo već i Dansku. Španjolska također ima jako razvijene urbane centre. Što bismo mi vidjeli, recimo ja kao posjetitelj, da dođemo u takav jedan kvart permakulturno uređen, kako on izgleda? Pa prvo što bi vam sigurno upalo u oči je da taj kvart izgleda puno zeleniji nego možda pogotovo od ovih novih zagrebačkih kvartova koji se grade čak vrlo često i pomalo dilje, samo da se što prije proda zgrada i dakle da se ne razmišljaju o tom elementu. Dakle, vrlo često ljudi tamo gdje
gdje inače nama parkiralište za automobile ljudi uzgajaju hranu za neke svoje osnovne potrebe. Već je spomenuto prije, jako se reciklira, dakle kompostira se sav zeleni otpad i od njega se proizvodi humus. Vidjeli biste čak na terasama možda i neke od oblike proizvodnje pomoć obnovljivih izvora energije, neovisno da li služe za toplu vodu. U tome se sudjeluju dakle, čitavi kvartovi, tamo se ljudi, okupljaju ljudi slične sklonosti ili jednostavno druženjem vide jedni od drugih? To je jako važna stvar, jer u gradovima su ljudi puno manje povezani jedni s drugima. Na selu se još to koliko toliko drži, ali u gradovima mi zapravo živimo sami odvojeni jedni od drugih. Da li te ljude povezuje permakultura prije ili nakon što su jednom shvatili, onda su se počeli družiti? To je sad ovisno od slučaja do slučaja šta je prije, on kokoš ili jaje. Dakle, uglavnom ljudi osjete tu potrebu da se osjete živima i sad ne mora to niti biti permakultura. Vrlo često ljudi rade takve stvari jednostavno zaista iz potreba da se ponovo počnu osjećati kao ljudi. Nama je naš, na primjer, učitelj permakulture pričao da oni imaju čak za svoju zgradu i zajednički sustav grijanja. Koji radi na takozvani drvni plin, što je dakle još jedan korak dalje. Dakle, to je nešto gdje vi zaista intervenirati u sve stanove ljudi koji žive u nekoj zgradi. Važno je zapravo reći da permakultura nije imitacija nekakvih prastarih arhaičnih načina, zato jer ti stari načini nisu baš toliko često bili ekonomski isplativi ili održivi kako se nama ovak danas iz romantične perspektive čini. Zapravo. Tako je, ne robuje se niti tome. Permakultura koristi brojna znanja iz naše tradicije i bez obzira da li govorimo o nekakvom vrtlarstvu ili graditeljstvu, ali isto tako usvaja i nova znanja, jer mnoge stvari, brojna znanja koje mi danas znamo mogu poboljšati i učiniti puno stara, i ekološkima, da, ta stara znanja. Dobro, mislim što reći nego bilo ovo sve za danas. Hvala Draženu i Matku, revolucionarima s motikom, ali ne, naravno, naleko onim u vrijeme seljačke bune, da ne zaboravimo zapravo za kraj reći da se za permakulturu kaže da je to revolucija pod krinkom organskog vrtlarstva. Nisam sad siguran što mi na to rekao Che Guevara i drugi stari revolucionari starog kova. Meni se sviđa. Zatim želimo sreću s njihovim imanjem bez režija, također sreću i drugim permakulturnim revolucionarima. A osim sreće, i laku noć.